Održano je otvorenje izložbe radova članova Udruge umirovljenika grada Zaprešića. S velikim veseljem pozvali su u muzej Matija Skurjeni. Izuzetno mi je drago da večeras imamo čast otvoriti izložbu umjetničkih radova naših sugrađana umirovljenika koji su radili na likovnim radionicama u sklopu projekta koji je sufinanciran od strane Europske unije i našeg grada Zaprešića. Projekt Aktivan i uključen program je koji potiče aktivno starenje na području grada Zaprešića. Financira ga Europska unija iz Europskog socijalnog fonda, a u partnerstvu je s gradom Zaprešićem, Centrom za mlade Zaprešić i Nacionalnom zakladom za razvoj civilnog društva. S veseljem vas sve pozdravljam. Jako mi je drago da ste došli u tako velikom broju, zato što je cilj ove izložbe inspirirati, da nastavite raditi ovakve predivne radove, značajne radove, da se nastavite baviti kojom god umjetnošću se želite baviti. Svi ste umjetnici. Nositelj projekta je Udruga umirovljenika grada Zaprešića. Ukupna je vrijednost projekta 1.887.424 kune, a iznos potpore europskih strukturnih i investicijskih fondova 1.604.310 kuna i 4 lipe. Ovim našim umjetnicima želim još barem 100 godina ovakvog umjetničkog rada, jer iz ovoga se vidi da proizlazi život. To je toliko svježine, toliko ljepote u tim radovima da ja sam bio oduševljen kad sam vidio. Stvarno mi nije žao ni jednog trenutka, ni jedne sekunde koju sam potrošio i uložio u ovaj projekt. Eto, mislim da smo postigli barem jedan dio cilja. A tek smo na pola puta. Još nas očekuje godinu dana radionica i ja mislim da iza toga kad napravimo jednu izložbu, da će nam sva 3 kata trebati. Kao stručni dio svoj komentar dala je sama voditeljica projekta radionice gline. Ta lokalna zaljubljenica u keramiku između ostalog je govorila o načinu izrade. Polaznici su koristili sve zapravo osnovne tehnike ručne izrade keramike. Osim što su modelirali predmete, oni su ih i obrađivali te glazirali, znači baš su od komada gline do komada keramike odradili cijeli proces sami i do kraja. Veselim se da ćemo i u buduće surađivati u dijeljenju ljubavi prema glini. Umirovljenicima radionice u sklopu projekta Aktivan i uključen puno znače. Baš je lijepo raditi i uživati u tome, a ja stvarno to radim. Mnogo godina ste već ili od mirovine? Pa uvijek sam ja nešto crtala, nešto pokušavala sa glinom, ali ovo me nekako najviše privuklo. Razdoblje je provedbe projekta od 15. listopada 2020. do 15. lipnja 2023. godine. Ravnatelju i kustosu muzeja Matija Skurjeni velika je čast što je mogao likovno postaviti radove koji su u muzeju izloženi do 3. srpnja.